važnu presicu vezanu zalagati vezano za kulturu u Europskoj uniji. Htio bih uvodno samo reći da u stvari zeleni kad pogledate, kada imaju priliku biti na vlasti, često dobe Ministarstvo kulture i zeleni su diljem Europe napravili neke važne iskorake u kulturi. Sada trenutno imamo zelenog ministra u Španjolskoj, imamo i zelenu ministricu kulture u Njemačkoj, tako da kultura je jako, jako važan prioritet zelenih stranaka diljem Europe, pa tako i kod nas. Ali o tome će evo govoriti ljudi koji su puno više u ovoj temi od mene, pa ću prepustiti riječ saborskoj zastupnici i kandidatkinji na listi za Europski parlament, Urši Raukar. Hvala vam na interesu za kulturu. Moram naglasiti da koliko sam pratila, a pratila sam ovu kampanju za europske izbore, nisam čula niti jednu drugu stranku da je temu kulture stavila na dnevni red ovih vrlo važnih europskih izbora. Dakle, kao i nacionalni program koji smo predstavili na prijašnjim izborima, tako i ovaj program za kulturu za Europski parlament se organizira oko, da tako kažem, tri nama najvažnija stupa, a to su održivost, dostupnost i relevantnost. Zašto mi te okosnice smatramo bitnima i zaista usko povezanima sa kontekstom u Europskom parlamentu? Dakle, uvijek naglašavamo u svim prilikama, pa i u svim našim programima od 2017. na ovamo, važnost kulture ne samo kao, da tako kažem, zabave ili ispunjavanja slobodnog vremena, nego da pače mnogo više kulturu gledamo kao polje postavljanja pitanja, razmjene mišljenja, brige o isključenima, dakle brige o svim osjetljivim i ranjivim skupinama, dakle i osim toga susreta sa nepoznatim, susreta sa drugačijim, prihvaćanja nepoznatog i prihvaćanja drugačije. Kultura je jedan od ključnih momenata i tu smo imali i tešku lekciju iz pandemije u kojoj smo zapravo naučili da želimo da se uspostave i europski standard u smislu zapošljavanja umjetnika kao i ostalih njihovih socijalnih i radnih prava koje znamo da su prilično nesigurna u svim kulturnim i kreativnim sektorima. Isto tako, zalagat ćemo se za uspostavu europskog statusa umjetnika koji bi bio jedan zajednički okvir unutar kojeg države članice mogu zapravo osigurati te bolje radne uvjetne i minimalne standarde koje znamo da su zapravo jedan od velikih, u trenutnoj poziciji kakve se nalaze, jedan od velikih rizika za uopće održavanje čitavog sektora kulture. To je i prepoznala Europska agenda za kulturu u prošlom razdoblju, tako da znamo da postoje konkretne mjere i koraci koji se mogu u tom smislu poduzeti. Jednu takvu razinu smo vidjeli na našoj lokalnoj razini kada smo se svi zajedno borili za održavanje, odnosno unapređenje statusa slobodnih umjetnika. Konkretno u prošlom saborskom mandatu naši su zastupnici uspjeli natjerati vladajuće da poboljšaju to sramotno 0,8% koje smo imali za koeficijent mirovina za samostalne umjetnike, slobodne umjetnike, na još uvijek nedovoljnih 1,2%, ali zapravo to je dobar primjer također koji pokazuje da se takve stvari mogu poboljšavati i trebaju. Mislimo da upravo na razini EU treba organizirati i zapravo osigurati te konkretne mjere i sustavne promjene koje će onda poboljšati uvjete na cijeloj razini država, svih država članica.